Ja sam Dario Subošić, pozdrav svim gledateljima emisije Hajduk TV. Pred dvoboj u Belgiji Hajduk je na Poljudu odigrao i prijateljsku utakmicu protiv Rozenborga. Igrala je Hajdukova kombinirana momčad, dao je Vučević prigodu igračima s manjom minutažom, odnosno onima koji nisu ni upisali prve prvenstvene minute u seniorskom dresu, a publika je imala prigodu vidjeti tri zgoditka. Poveli su Hajdukovci nakon akcije Trebotića, Andrijaševića i egzekutora Vukušića. Izvrstan je u ovom dvoboju bio mladi vratar Lovre Kalinić. Bio je vrlo siguran u nekoliko navrata, no gosti su ipak uspjeli postići dva zgoditka te osigurati pobjedu u ovom trening dvoboju. Ja sam Božidar Radošević, vratar Hajduka. Pozdrav svim gledateljima Hajduk TV-a. A danas su iz tiska izašli i prvi primjerci novog slavljeničkog Hajdukova kalendara. Autor fotografija je Vladimir Duganđić, a cijena mu je 35 kuna. Ja sam Marin Tomasov, igrač Hajduka i pozdravljam sve gledatelje emisije Hajduk TV. Momčad Gorana Vučevića dakle putuje sutra ujutro u Bruxelles. Utakmica protiv Anderlechta je u četvrtak od 21:05. Biće to 31. službeni dvoboj bijelih samo ove polusezone. Vijesti iz Belgije pratite na službenom portalu Hajduk.hr, a mi se vidimo ponovno u idući utorak u 27. posljednjem ovogodišnjem izdanju emisije u našoj prvoj ljubavi.